Spremni objaviti popis zloupotrebe vojne tehnike i vojske? Gledajte, okej, okay, tako je. Žao mi što se ovo događa dva dana prije mog odlaska u Rim i žao mi što je ovo upleteni dio katoličkog vrha, odnosno biskupa, za koje se ovo navodno radilo. Ja sam siguran da oni ne znaju što se dogodilo, jer ovo što je napravio Banožić u travnju ove godine, dakle, ja ću vam pročitati članak 64 zakona. Oružane snage iznimno mogu pružati pomoć lokalnoj zajednici i institucijama civilnog društva, provedbi humanitarnih projekata i projekata od općeg interesa. To je prvi stav. Dakle, sad zamislimo situaciju, uklapali se ta situacija ovo. Ne uklapa. Međutim, idemo dalje. Prilikom provedbe aktivnosti iz stavka 1 ovog članka ne smiju se narušavati načela slobodnog tržišnog natjecanja. Gotovo. To, dakle, svakome ko je pismen, dovoljno autoškolu ima, znači i jasno govori da su to naplatni odnosi. Dakle, to se mora naplatiti. Svako. Dakle, tu nema labavo, nema mogu. Ministar je napravio suprotno, činio kazneno djelo, svjesno. Prema tome, on je pajdo od ovoga Gabinke Žalac. To je isti model ponašanja. Dakle, odakle pravo nekome da jednu vrlo jasnu zakonsku odredbu, koja je napisana zato upravo da se obeshrabri korištenje vojne imovine i onda kada ga se koristi, da ga se naplati, to znate koliko? 30% više. Upravo zato da to ne bi služilo kao paradni konj. Dakle, biskupi su dovedeni u jednu nezgodnu poziciju, ja ih pozivam da budu moji gosti, jer ja kao vrhovni zapovjednik imam to, ne pravo, nego obavezu. Drugi nema. Kada pobjede, kada budu predsjednici i zapovjednici, onda će, kao ja u zadnju godinu dana, jednom, dva puta, ići na taj brod. U tom brodu se našao i ministar Milanović. I to ne su ovom krivnjom. On se vraća na svoj zastanik predsjednika vlade i tamo je sa strane bio i katamaran. To je bilo 4:30. Pa se čovjek ukrcao na taj brod. Došao je katamaran. Moja supruga je štićena osoba. Takva je sudbina, takav je život. Međutim, ako ja nisam prisutan, ona putuje katamaranom i trajektom, a štićena je osoba. Samo vam govorim koliko je ovo pervertirana situacija u režiji Plenkovićevog ministra. To je naprosto kriminogeno ponašanje. I za to netko treba odgovarati. Ja ću sljedeći puta, jer na ovo nisam bio upozoren, nisam vidio, svakako, dakle, i preko načelnika glavnog stožera kojem sam dao zadatak, da me obavještava o bilo kojoj situaciji koje su mi. Dakle, na ovaj način se kompromitiraju i biskupi. Sve zbog toga da bi mali Bane sa nekom dopao, ne znam. Tako da idem toliko daleko pa da kažem da je i Andrej poreklom sa Hvara. Šta bi bilo da je preuzimanje dužnosti bilo na Visu? Kako bi se onda išlo tamo? Dakle, jedan užasno, užasno loš i zoran primjer kako se državni novac, ako se vojna imovina zloupotrebljava samovoljom jednog provincijskog činovnika. I taj čovjek naprosto na tom mjestu nema šta raditi. Njemu PR, dakle, odnose s javnošću i medijski trening, koji sam ukinuo kao premijer, upravo zato jer je to način da se izvlači novac, to neka ti plati partija i stranke, tako je bilo u moje vrijeme. Porezni obveznici neće i nisu financirati, dakle, financirali stjecane znanja da neko može dobro lagat, lijepo se obuć, roza košulju su kratkih rukava zamijeniti su za nečim solidnijim, ono Bert Turvit ili Brooks Brothers, to plaćaju porezni obveznici. I to ko to radi? To radi osoba, čije ime sam spomenuo jučer, na ugovor, do 20.000 kuna, tako da se ne mora staviti u plan javne nabave, dakle da se može ispod stola, osoba protiv koje Hrvatska država vodi kazneni postupak. Dakle, u javnoj upravi se ne možete zaposliti ako ste kod postupak, ali možete raditi za honorar. I to za čovjeka koji je član vijeća za nacionalnu sigurnost, ministra obrane. Ne znam, dakle, nema dana da se nešto naprosto katastrofalno ne dogodi. Taj čovjek je opasno za sustav. Ja sam se i danas obratio Plenkoviću jednim pismom, prilog kojega sam stavio jedan dramatičan dokument, čiji ja nisam autor, i očekujem njegovu reakciju. Dakle, ovo on jedino može i mora kontrolirati. Dakle, u buduće se sigurno brodovi i vojna imovina neće koristiti na ovakav način. Neće, zabranio sam to. A ovaj novac,
koji nije ušao u državni proračun, naprosto samovoljan, ne znam, ili ono, kao posljedica svijesti tog ministra, to je posao za nekog drugog. Za one koji su se bavili kapitalom.